U Svetoj Nedelji su obilježeni Dani grada. Obilježavanje je započelo svečanom sjednicom na kojoj je nazočilo mnoštvo gradonačelnika, načelnika i predsjednika vijeća iz svih dijelova Hrvatske. Sjednici je prisustvovao predsjednik Skupštine Zagrebačke županije gospodin Dražen Bošnjaković, koji je tom prilikom rekao: Jako sam zadovoljan sa napretkom Svete Nedelje. Ovdje dolazim već dugo godina i svjedočim njihovom napretku iz godine u godinu. I to je jedan od gradova sa kojim županija ima vrlo dobre odnose i gdje imamo dosta zajedničkih projekata. Sad ja možda da ne opterećujem previše sa brojkama, ali puno smo tu novca uložili u školstvo, u zdravstvo, pa i u poslovne zone, promet, infrastrukturu, i županija naprosto vodi takvu politiku u odnosu na sve gradove, ali ovdje ima tako jedna posebnost da i grad, tamo gdje bi županija primarno trebala ulagati, da je grad spreman uvijek ući i participirati u nekom takvom projektu i evo, u tim stvarima se jako dobro slažemo i nije to niti bilo bez razloga da je na nekakvom popisu poželjnih destinacija za život Sveta Nedelja vrlo visoko zapravo bila nominirana. Svečanoj sjednici je nazočio predsjednik Gradskog vijeća grada Ivanić Grada, koji je tom prilikom rekao: Danas se nalazimo u Svetoj Nedelji, to je nama prijateljski grad, puno surađujemo, sa istog smo područja, hoću reći Zagrebačke županije. Naravno da iskustva Svete Nedelje koja ima razvijenu industrijsku zonu, koja ima dobru privredu, itekako mogu pomoći i nama u onome što sada poduzimamo, a nadamo se da ćemo u narednom periodu i ostvariti. Svakako gradonačelnici, a evo i mi sa nivoa predstavničke vlasti isto tako surađujemo i nadamo se da ćemo to jednom i onako proširiti prijateljskim odnosom, odnosno nekom poveljom o prijateljstvu, što bi u svakom slučaju koristilo jednom i drugom gradu. Gradonačelnik Svete Nedelje gospodin Drago Prahin naglasio je kako je od prošle proslave Dana grada napravljeno mnogo. Završen je jedan od glavnih kapitalnih objekata, sportska dvorana. U najavi je niz projekata. Jedan veliki projekt koji je zove se projekt Centar kompetencija i izvrsnosti, koji je bio prvenstveno namijenjen edukaciji djece u poduzetničkom smjeru, znači prema poduzetnicima, da bi već djeca počela od vrtićkog doba do srednje škole educirati se kako, na koji način postaje poduzetnik i tako dalje. Taj dio tražimo i partnere u županiji i u državi, da tako velim, pa sad kako nađemo u županiji bit ćemo jako zadovoljni, a prezadovoljni ako se neko i u državi uključi za to, jer smo planirali da bi u tom projektu bilo sve što je zanimljivo poduzetniku kada dolazi u neku poduzetničku zonu na bilo kojem mjestu u Hrvatskoj. Obilježavanje Dana grada Svete Nedelje nastavljeno je prezentacijom, prodajom i promocijom domaćih proizvoda i tradicijskih suvenira na kojoj se okupio velik broj izlagača, ali i posjetitelja. Udruga je osnovana 2000. godine. U udruzi imamo 10-ak žena koje se bave izradom ručnih radova. Radimo lutke, recikliramo od platna torbe, ručne radove našivavamo, tako zabavljamo se, borimo se protiv depresije na taj način. Osnivač sam start-up projekta Lalina kuća, koja kroz par dana izlazi na Kickstarter. Pokušat ćemo sakupiti novac potreban za proizvodnju Laline kuće. Lalina kuća je didaktička igračka koja je namijenjena prvenstveno djevojčicama predškolskog uzrasta, služi zabavnom, edukativnom i terapijskom karakteru. Napravljena je cijela od drva, obojana neškodljivim bojama pastelnih tonova za djecu i kao što možete vidjeti, pokušali smo dobiti pravu viziju doma. Proslava Dana grada Svete Nedelje veže se uz blagdan Presvetog Trojstva. U 4 dana koliko je trajala proslava pripremljen je niz aktivnosti. Glavnu svečanost čine nastup 8 povijesnih postrojbi sa područja iz svih raznih krajeva Hrvatske, tako i Svete Nedeljske garde. Ono što smo posebno počašćeni ove godine dolaskom predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, koja je također bila prvi puta u Svetoj Nedelji. A evo nastavak programa čine nastup članica kulturno-umjetničkih društava s područja Svete Nedelje, a program ćemo završiti zabavnim koncertom Maje Šuput i u nedjelju program također cijelodnevni
Proslavi je nazočio i zamjenik gradonačelnika Svete Nedelje gospodin Damir Haložan, koji se također dotaknuo niza projekata u Svetoj Nedelji, posebno onih vezanih uz energetsku učinkovitost. Mi smo vjerojatno jedan od najjačih gradova u Hrvatskoj koji je napravio 25 projekata fasada. Čak neke županije, kao da ne nabrajam koje, nisu toliko projekata napravili za svoje građane i mi smo na to ponosni jer smo ta sredstva europska stvarno usmjerili da naši ljudi imaju bolje domaćinstva, da manje troše na grijanje i to je nešto što se i ovdje vidi, ova zgrada naša. Evo vidite da je sada u rekonstrukciji. Mi smo potpisali jedan sporazum 2020 o energetskoj učinkovitosti, znači da želimo do 2020. godine smanjiti CO2 najmanje 20%. To nam stvarno stvara neke nade da ćemo i sigurno smanjiti troškove. Zato i stvarno ulažemo u sve što god smanjuje potrošnju. Od kupovine automobila, mislim na manje automobile za naše komunalne službe, pa recimo i do zgradarstva. Mnoštvo izlagača, posjetitelja i razigrane djece svjedok su još jednoj odličnoj proslavi Dana grada Svete Nedelje.